Poštovani gledatelji televizije Šibenik, evo nas novim prilogom u jubilejskoj 2020. godini Svetoga Nikole Tavelića, u kojoj se malo vraćamo unatrag 50 godina i oživljavamo sjećanja na tu lijepu 1970. godinu, godinu kada je proglašen prvi hrvatski svetac, Sveti Nikola Tavelić. U pozadini vidimo drevnu tvrđavu Svetoga Nikole na početku, na ulasku u Šibenski kanal. Ova tvrđava nema nikakve dodirne veze sa našim svecem, osim imena istoga onoga sveca, Svetoga Nikole biskupa, po kojem je kasnije dobio ime i naš svetac. Ali jedno drugo ime je važno danas sa našega sugovornika fra Augustina Kordića, koji je bio svjedok, očevidac događaja iz 1970. godine u Rimu i sa njim danas želimo razgovarati. Fra Augustin Kordić, danas član samostana Svetoga Frane u Šibeniku, a 1970. godine u lipnju i on je bio u Rimu. Recite nam najprije kako to da ste se vi zatekli u Rimu, je li glavni povod bio upravo kanonizacija? Dakako, proglašenje Svetim Nikole Tavelića je bio glavni razlog moga boravka u Rimu za vrijeme njegovog proglašenja Svetim. Ovdje bih htio istaknuti također i ono što je prethodilo ovome proglašenju svetima, to je velika radost u našem narodu kad smo doznali da će biti proglašen svetim Nikola Tavelić, i to početkom negdje mjeseca siječnja 1970. godine. Kad smo to čuli, to je bila eksplozija radosti. Eksplozija radosti, to znači da su bile i velike pripreme toga odlaska u Rim. Recite nam nešto, vi ste bili u župi tada radili i organizirali ste hodočašće. Kako je to teklo? Da, organizirao sam kao kapelan župe Svetoga Antuna u Zagrebu hodočašće u Rim, a biskup šibenski Josip Arnerić, on je 25. siječnja dao da zvone sva šibenska zvona, znajući da će biti proglašen svetim Nikola Tavelić, a 26. siječnja 1970. godine on je na radio valovima Radio Vatikana objavio cijelom hrvatskom narodu da će sveti Nikola Tavelić biti proglašen svetim 21. lipnja 1970. godine. Ali zanima me iz Zagreba, dakle eto konkretno iz župe gdje ste vi bili, je li bio velik odaziv vjernika, jesu bili zainteresirani za to hodočašće? O da, da, jako puno zainteresirani. Ja se više ne sjećam koliko je bilo autobusa, ali je bilo sigurno 2 autobusa, ako se ne varamo, možda i više. Svakako bilo je veliko hodočašće, ja se ne bi znao reći koji su svećenici bili, ako se ne varam, fra Zvonimir Zlodi vodio je pjevača, ako se ne varam, i pjevači su također išli i mnogi drugi vjernici, dakako. I nikada do tada hrvatski narod nije bio tako jedinstven i tako povezan duhom, upravo dakle zbog činjenice kanonizacije našega prvoga sveca. Kad ste došli u Rim, otprilike, da li se sjećate toga programa, kako je to teklo i koji su glavni naglasi? Dakle, 20. lipnja bila je misa u 8 sati ujutro u crkvi u bazilici Svetog Ivana Lateranskoga, gdje je bilo prisutno, dakle, nas hodočasnika 18 do 20 tisuća, svećenika je bilo negdje oko 400, biskupi su bili svi, ne znam da li je koji nedostajao, i to je bila velika svečana sveta misa u bazilici Svetog Ivana Lateranskoga. Poslije toga u 12 sati istoga toga dana bila je audijencija, primanje kod pape Pavla VI u Damazovom dvorištu. Nikad neću zaboraviti tu stisku prolaza u Damazovo dvorište kroz neka vrata, a nas jako mnogo. Ali to je bila jedna sveta stiska kroz koje smo prošli kroz ta vrata i ušli u Damazovo dvorište, koje je primilo, nadam se, sve hodočasnike, kojih je bilo neizmjerno mnogo. Da li se sjećate nekih naglasaka, nekih riječi pape Pavla VI, ili uopće, dakle, taj ambijent, kako je to izgledalo?
To je bilo, dakle, u dvorištu oduševljenje, pljesak, radost, uzbuđenje, zanos, ljepota, čudo Božje, dan je bio divan, a gore na balkonu je bio Papa Pavo VI, kad se on pojavio, to je bio urnebesni pljesak, a onda sa njegove lijeve strane, s njegove lijeve strane bio je kardinal Franjo Šeper, a sa desne je bio šibenski biskup Josip Arnerić. Dakako, Papa se najprije naklonio, obratio nam se, govorio je, ja mislim, latinski, a onda je bilo prevođeno na hrvatski jezik. Ne znam tko je sve prevodio. Dakle, onaj što nam je govorio? A govorio nam je o našemu Nikoli Taveriću, koji će biti sutra proglašen svetim. I bio je ponosan što može vidjeti, on je sam rekao to poslije Josipu Arneriću, kaže, ovaj me trenutak zadivio, susret sa Hrvatima u ovom Downsovom dvorištu, u ovoj audijenciji. A jeste nakon toga osjetili uzbuđenje, dakle, baš zbog sutrašnjega događaja, kako ste proveli noć? O, veliko uzbuđenje. Ah, noć, od jedna lijepa sličica, voli je ispovijediti. Kako sam cijeli dan hodao, a kao i drugi hodočasnici, to sam zaspao u jednom rimskom hotelu, onako dubokim snom. Kad negdje tamo čujem telefon, ma kakav telefon, dobri Bože, ko mene sad u Rimu treba? Hajde, ja se malo ono probudim, dignem slušalicu, pitam, halo, izvolite. A mene fra Petar Odak, dakle moj kolega, kaže, imam ti priopćiti jednu radosnu vijest. Ma reci Petre, meni se spava, reci mi koja je to radosna vijest. Pa to da ćemo sutra ti i ja, zajedno sa 30 svećenika, 15 franjevaca konventualaca i 15 franjevaca observanata, pričešćivati puk Božji, narod Božji koji će biti na proglašenju svetim Nikole Tavelića. Rekao sam fra Petru, hvala ti na ovoj lijepoj vijesti, a sad me pusti spavati, dragi moj fra Petre. Dobro, zgodno. I nadam se da ste se lijepo odmorili tu noć, jer je i sutra dan bio vrlo bogat program. Sama kanonizacija, dakle, u Bazilici Svetoga Petra. Vidjeli smo često fotografije, negdje postoje čak i videozapisi svega toga, ali sve je to premalo u odnosu na ono što je značilo biti tamo i doživjeti to. Posebno je bio svečan trenutak proglašenja svetim Nikole Tavelića i njegovih drugova, Petra iz Narbone, Deodata iz Ruticinija, Stjepana iz Kunea. Dakle, ova dva prva su iz Francuske, a Stjepan iz Kunea je iz Italije. I to oduševljenje koje se poslije proglašenja svetim čulo u Bazilici Svetog Petra ne da se opisati. To je 18 do 20 tisuća ljudi, što iz domovine, što i izvan domovine, sabralo se i bilo ponosno, radosno, uzbuđeno, divno. Napokon mi Hrvati smo dobili svoga sveca, dakle postali smo zreli kršćani, katolici, i bili smo ponosni i radosni i zahvalni Bogu za to. Ove godine, na isti dan, 21. lipnja, u Šibeniku ćemo obilježiti jednim svečanim euharistijskim slavljem upravo 50. obljetnicu kanonizacije, a vi ćete opet biti na neki način u prvom planu i sve to izbliže ga promatrati. Evo, sa jednim malim osvrtom na tu prošlost, kako gledate na budućnost sveca našega zaštitnika, za kojeg ste, eto, Božjom milošću upravo i vi u njegovu samostanu u Šibeniku i pripravljate tu veliku proslavu? Evo, meni je drago da se sada u posljednje vrijeme, posljednjih godina, ovdje u svetištu Svetoga Nikole Tavelića u Šibeniku, doista mnogo radilo na tome da on bude mnogo poznatiji nego prije i da se širi njegovo štovanje. A evo, moram priznati da je to najveća zasluga moga sugovornika fra Ivana Bradarića, gvardijana i rektora Crkve Svetoga Frane i svetišta Svetoga Nikole Tavelića u Šibeniku. Hvala lijepa fra Augustinu i hvala na ovoj novim riječima promidžbe, ali Bogu hvala za tu milost da smo poslani na ovo mjesto gdje je naš dragi svetac prečasnik
naš subrat, Franjevac, misionar, mučenik Nikola Taverić propovijedao. Evo, poštovani Šibenčani, dragi vjernici, iza nas je jedna vidljiva kamena tvrđava Svetoga Nikole, ali vjerujem da na nebesima ovaj grad štiti upravo jedna duhovna tvrđava, to je naš prvi kanonizirani svetac, Sveti Nikola Taverić. Do našeg sljedećeg priloga, lijepo vas pozdravljam.